put smo na 67. sjednici imali točke, one redovite što idu od, naravno, usvajanja zapisnika izvješća o radu između dvije sjednice. Imali smo obraćanje veleposlanika Savezne Republike Njemačke u Republici Hrvatskoj, njegove ekscelencije doktora Kristijana Helbaha, jer je u pripremi prvi hrvatsko-njemački razvojni forum koji će uslijediti tijekom ove godine. On je upravo u organizaciji. Također vidjeli ste, evo, i kolega Kolar i gospođa Jasna Vonjić su potpisali sada ovdje jedan ugovor između Krapinsko-zagorske županije i Hrvatskog nacionalnog vijeća. Međutim, evo, mi smo imali prigodu da prihvatimo tekst pisma namjere uspostavljanju suradnje Hrvatske zajednice županije i Hrvatskog nacionalnog vijeća. Dakle, tekst pisma namjere, vi sami znate, je pomoć našim Hrvatima koji žive u Vojvodini. I evo, svima nam je drago, a to je na inicijativu kolege Kolara, svima nam je drago da smo potpisali ovo pismo namjere, a sam ugovor, odnosno sporazum, će uslijediti negdje pred kraj godine potpisom, znači u Subotici. Bez obzira na razlike u, ne znam, političkim opcijama koje vode hrvatske županije, imali smo dosta dobre rasprave na različite teme. Meni možda neke od onih koje su bile najzanimljivije su bila decentralizirana sredstva vezano za domove za stare i nemoćne, gdje će se isto tako izglasati zaključak jednoglasno, pa će se uputiti resornom ministarstvu rada, ali isto tako i ministarstvu financija, vezano za jedan bolji model financiranja iz decentraliziranih sredstava za domove za starije kojima upravljaju županije plus Grad Zagreb. Isto tako, dosta dobra rasprava je bila i o, rekao bi, o promjeni zakonodavstva za prirodne nepogode. To je nešto što nas sve zapravo sve više i više se tiče. Nažalost, imali smo i ovu oluju koja je prošla kroz desetak zapravo županija Hrvatske, znači kroz jedan dobar dio Hrvatske, i u tom smislu imamo određene zakonske stvari koje bi trebalo unaprijediti. Tu se tako svi slažemo i vjerujem da će se to naći zajednički jezik sa resornim ministarstvima da dođe i do određenih zakonskih izmjena na tom tragu. Ono što smo mi kao domaćin ovog današnjih susreta pripremili smo dvije teme. Jedna je nacionalni plan za poticanje ulaganje za razdoblje do 2030. godine, gdje smo danas kolegicama i kolegima predstavili naš novi GIS sustav za privlačenje investicija na području Krapinsko-zagorske županije, gdje na jednom mjestu možete dobiti podatke o svim našim gospodarskim zonama na području Krapinsko-zagorske županije, gospodarske rezultate, firme koje rade na našem području, obrazovne institucije i sve ono što je potrebno da bi se određeni investitor odlučio da investira na području Krapinsko-zagorske županije. A ono što bi mi htjeli, da ne da svaka županija pojedinačno razvija taj sustav, nego da ministarstvo kao krovna institucija preuzme i da takav sustav se napravi jednak za područje čitave Republike Hrvatske, jer na taj način bi bili sigurno konkurentni kao zemlja. Druga točka koju smo pripremili je nedostatak sredstava za financiranje minimalnih standarda javnih potreba u obrazovanju. Decentralizirana sredstva se u obrazovanju nisu povećavala 4 godine. A vi svi znate koliko su cijene rasle u ove 4 godine, koliko je inflacija bila u posljednje 2 godine i koliko je rasla i cijena prijevoza. I sada ispada da mi, sav onaj novac koji dajemo iz županijskog proračuna, a koji bi trebao biti upotrebljen za nadstandard i za nova ulaganja u naše obrazovne institucije i modernizaciju samih naših škola, mi smo sada prisiljeni taj novac zapravo ulagati u podmirenje osnovnih potreba. Naša današnja nazočnost ovdje jeste zahvaljujući pozivu i zajednice županija i županu Kolaru kao domaćinu, a povod su zapravo dvije inicijative bile. Jedna jeste, kao što smo već čuli, da se dugogodišnja dobra suradnja zajednice županija i Hrvatskog nacionalnog vijeća digne na jednu višu razinu i da Hrvatsko nacionalno vijeće dobije jednu sustavnu, kontinuiranu podršku i da jednostavno se omogući rad krovne institucije Hrvata u Republici Srbiji. Mi dakako nećemo odustati ni od Republike Srbije da ona ispoštuje i da financira krovnu instituciju
ne na razini reciprociteta, ali barem na nekoj racionalnoj razini, ali evo svakako bez podrške Republike Hrvatske mi ne bi mogli funkcionirati. I zbog toga su nam i svake prethodne podrške bile izuzetno važne, počevši i od Osječko-baranjske županije, Vukovarsko-srijemske i svih drugih županija koje su pomagale ad hoc Hrvatsko nacionalno vijeće, ali ova razina i ova inicijativa zapravo daće svemu ovome jednu novu dimenziju.